Dobar dan, dobro večer, dobrodošli na tribinu Udruge David, Udruge Protagora, inicijative Nisam vjernik, Pokreta za sekularnu Hrvatsku, Glas razuma i Centra za građansku hrabrost na temu potpunog oporezivanja vjerskih zajednica. Prvo bih dao riječ predsjedniku Udruge David, gospodinu Borisu Stankoviću. Pozdravljam sve. Pozdravljam sve prisutne ovdje. Kao što znate, nalazim se u jednom specifičnom vremenu. Dakle, kada društvo je u jednom procjepu da bude jedna demokratska država ili jedno demokratsko društvo, ili da postanemo potpuno jedno klerikalno društvo. Mislim da je to dosta važno da o tome razmišljamo. Naime, ako tako govorim, onda osjećam potrebu da moram naglasiti da to ide s pozicije Ustava Republike Hrvatske i Zakona Republike Hrvatske. Dakle, na početku moram naglasiti da sve što radimo, a radimo pod kao jednu kampanju, jer jednostavno smo prisiljeni na to da vodimo jednu kampanju za poštivanje ljudskih prava. Znači, kampanju, borimo se za to da svaki građanin ima pravo na svoja prava. Vidimo da to nije baš tako, da se događaju čudne stvari u društvu. I zato smo pokrenuli ovu kampanju i zato smo pokrenuli peticiju. Znači, peticiju, počeli smo sa peticijom potpuno oporezivanje crkvi. Dakle, crkvi, ne samo jedne crkve. To nam se želi u svakom trenutku podmetnuti da smo mi isključivo protiv katoličke crkve. Htio bih naglasiti da smo peticiju pokrenuli iz razloga što je pred jedno mjesec i pol dva ministar Linić dao naznaku da se razmišlja o oporezivanju crkvi. Smatrali smo da trebamo reagirati brzo, jer znamo da ni oni sami još nije im jasno na koji način da to naprave i stvari šta oni da oporezuju, a što ne. Mi se zalažemo da je crkva kao pravni subjekt, mada sam neki dan bio u emisiji Radio Splita i Don Šubelić, dakle, vikar dalmatinsko-makarski, kad sam ja rekao tu konstataciju da je crkva pravna, on je rekao da crkva nije pravni subjekt. To je vrlo zanimljivo. Znači, kad im treba, onda nije, a kad ne treba, onda znaju to tražiti. Također je rekao još jednu značajnu rečenicu, kaže, nema zakona koji obvezuje crkvu. To je vrlo interesantne dve rečenice. Znači, nema zakona koji obvezuje crkvu. Znači da su oni iznad zakona i tako se i ponašaju. Znači, mi smo pokrenuli ovu peticiju sa ciljem da se oporezuje sve, znači sve nekretnine, pa čak i sakralni objekti, iz razloga što za to imamo argumente. Dakle, u sakralnim objektima također se skuplja novac. Znači, zarađuje se novac s jedne strane, a s druge strane crkva više radi na propagiranju nego na to da zadovolji vjernike u njihovom, ono što bi trebala biti njihova dužnost. Smatramo da sve što služi u svrhu zarade, da to treba biti oporezivano. Znači, sve usluge crkve, također kao svaki građanin i kao svaka pravna osoba, institucije, dakle, svi plaćaju porez ako su pravna ili civilna osoba. Smatramo da je to jako važno i da u članku 41 Ustava Republike Hrvatske stoji da smo svi jednaki. Ako smo svi jednaki pred zakonom, znači da se tako trebamo i ponašati. To je uvijek cilj da
pokrenemo malo u javnosti javno mnjenje, da se neke stvari kristaliziraju i na koncu da pokrenemo inicijativu da se u to uključe i mnoge udruge, kao što vidimo ovdje, ste vidjeli tko stoji iza ove inicijative, ali da uključimo i druge ljude, znači i druge udruge i drugi koji razmišljaju na način na koji razmišljamo svi. Čini se jedna da je ovo vrijeme kad možemo reći da je u stvari da mi doživljavamo jedan udar na demokraciju. Dakle, sa svih strana vidimo da zaista doživljavamo jedan udar na demokraciju. Vidimo to kroz razne inicijative koje crkva pokreće, za koje možda oni će uvijek tvrditi da to nije njihovo, kao i oni koji njihova pješadija, tako zove, je također radi za njih, ali govori da nije u njihovo ime. S jedne strane imamo, moramo postati toga svjesni, s jedne strane imamo državu. Dakle, državu, znači da imamo vlast, znači da imamo svjesno manipuliranje sa Ustavom Republike Hrvatske i zakonima Republike Hrvatske. Znači, svjesno se krši Ustav od samog početka, dakle, od sklapanja ugovora između Svete Stolice i Republike Hrvatske, pa do stvari koje svaki dan doživljamo, to znači do konkretnog djelovanja što se tiče države i crkve. Crkva uglavnom, moram u ovom slučaju reći da apostrofirati katoličku crkvu, zato što ostale crkve nemaju takvu snagu i upliv u društvu kao što ona to ima i moramo to naglasiti. Znači, država je postala, kao što je to uvijek u povijesti bilo, možemo se sjetiti od Matije Gubca, odnosno Franje Tahija. Malo ljudima poznato da je Matija Gubac isto završio na, ajmo tako reći, na Galgamane, pod utjecajem crkvenih vlasti. Znači, država je ta, odnosno vlast je ta, koja ispunjava ono što dolazi od crkvenih vlasti. Znači, imamo paralelnu vlast koja u stvari vlada, a s druge strane imamo državu koja svojski se trudi da ispuni nove stvari što se tiče crkve. S druge strane, možemo reći da imamo crkvu, znači koja s jedne strane propagira i kada govori, uvijek govori u ime naroda. To je zanimljivo. Kao što govore i mnogi koji su na vlasti, isto trude se da uvijek guraju narod ispred sebe. Znači, to je poznata već krilatica koja stoljećima funkcionira. Govorim narod ispred sebe, mi tražimo u ime naroda. Znači, mi tražimo referendum u ime naroda. Što god radimo i govorimo, mi govorimo u ime naroda. To je vrlo zanimljivo i mislim da se moramo oglasiti i na koncu se potaknuti taj narod, mi također, ne civilne udruge. Tu trebaju napraviti puno toga i mislim da ćemo biti u stanju napraviti tako nešto i da ljudi prepoznaju tko u stvari govori, tko je narod, a tko je crkva, a tko je država. Tu jednostavno moramo na tome raditi. S treće strane još moram samo kazati da imamo udruge i da imamo građane koji se trude da mnogo toga učine po tom pitanju, po pitanju ljudskih prava. Udruge zaista pokušavaju da mnogo toga naprave, pa tako i ova kampanja sada je okupila nekoliko udruga i ja vjerujem da će okupiti još mnoge. Jako je važno da mi kao udruge djelamo zajedno. Stoga u ovom momentu moramo vidjeti da jedna udruga
ne može napraviti kao što mogu napraviti više udruga. Znači, moramo se jednostavno ujediniti i raditi na tome, a isto tako moramo potaknuti i ostale faktore u društvu, a to su ono što je najvažnije, medijske kuće, odnosno novinare koji rade na tome, a isto tako i druge društvene radnike koji su u društvu. Jednostavno je to, mi nemamo više vremena čekati. Mislim da smo, da se propustila prilika već od samog početka, da je, ne znam koliko vam je poznato, ali imam jednu informaciju i mislim da je to ispravna informacija, da je kod potpisivanja ugovora, dakle, ti ugovori su donešeni i dogovoreni prije nego što su potpisani, a dogovoreni su iz razloga da znači, Sveta Stolica, odnosno vrh, su dogovorili da oni će priznati Hrvatsku pod uvjetom sklapanja takvih ugovora koji su donešeni prije nego što su praktički došli u Sabor. Dakle, nije ono kao što se priča zasluga Katoličke crkve, oni su ovdje radili sasvim drugim stvarima. Ne bi sam htio dovoljiti, trebam dati i drugima, jer ja se zahvaljam. Toliko. Ja sad bih dao riječ kolegici Marijani Dijelić, koja je inače članica Protagore, ali ovdje će zastupati naš pokret koji okuplja pokret Glas razuma, pokret za sekularnu Hrvatsku, koji okuplja članove raznih udruga i samostalne pojedince kojima je cilj sekularno djelovanje. Pa evo Marijana, izvoli. Budući je tema oporezivanje crkve, ja se danas nisam osvrtala na sve probleme koje imamo s nepostojećom sekularnosti ili nedostatkom sekularnosti Republike Hrvatske, već sam se prvenstveno usredotočila na financijski aspekt problema. Dakle, Katolička crkva je višestruko financijski povlaštena institucija u Republici Hrvatskoj, ali kako smo već čuli, nije riječ samo o njoj. I mnoge druge vjerske zajednice s kojima je Republika Hrvatska potpisala određene sporazume također se nalaze u privilegiranoj poziciji. Ipak, kako je gospodin Stanojević rekao, Vatikanski ugovori su puno ozbiljniji problem od ugovora čija je pravna snaga ispod Ustava Republike Hrvatske, jer ti međunarodni ugovori su teško raskidivi, a oni su problem ne samo konkordati kao to je naziv za ugovore između Svete Stolice i svjetovnih država, ti konkordati ili ne svjetovnih država, ti konkordati su problem i na međunarodnoj razini, pogotovo u zemljama koje žele biti sekularne, jer iz više razloga, prvenstveno zato što Sveta Stolica ne priznaje većinu osnovnih ljudskih prava, nije član UN-a i njezinim glavarima se dakle ne može nametnuti poštivanje nikakvih zakona. Naprimjer, papi ne može suditi niti jedan zemaljski sud, što god napravio. I on je u mogućnosti, Sveta Stolica svojom pravnom snagom je u mogućnosti ljude koje ona odluči zaštititi od bilo kakvog zemaljskog sudskog progona. S time smo imali problema na međunarodnoj razini jer je Sveta Stolica zataškavala određene zločine i određene ljude je štitila od kaznenog progona. I zbog toga ističem Katoličku crkvu, ne zato što mislim da je bolje ili loše od drugih. Registrirane vjerske zajednice s kojima je Republika Hrvatska potpisala ugovore oslobođene su od poreza, bez obzira što se neke od njih bave izuzeto profitabilnim djelatnostima, na primjer od naplaćivanja raznoraznih vjerskih udruga do mešetarenja nekretninama, suvlasništva u mnogim poduzećima, korporacijama i slično. To uzrokuje ogromne gubitke u državnom proračunu. Osim toga, vjerske zajednice, znate, dobivaju godišnje određene cifre iz državnog proračuna. Za Katoličku crkvu je zapravo jako teško odrediti koliko ona ukupno novaca dobiva, jer ih dobiva kroz na različite načine. Osim zajamčenih 250 milijuna kuna za financiranje župa, tome treba pribrojiti financiranje ne baš skromnog vojnog ordinarijata, donacije iz lokalnih proračuna,
financiranje brojnih katoličkih udruga i župa. Župe su, ako ne znate, također mnoge župe su prijavljene kao udruge, pa se financiraju dvostruko i kao župe i kao građanske udruge, a župe same po sebi nikako nisu građanske udruge jer su dio crkvene strukture koja je autokratska, nema legitimitet od građana. Porezni obveznici uz to na dodatne načine financiraju interese i aktivnosti katoličke crkve. Od, na primjer, zajamčenih termina emisija na javnoj televiziji do financiranja nastave vjeronauka u javnim školama i vjerske indoktrinacije u dječjim vrtićima, do sufinanciranja niza katoličkih odgojno-obrazovnih i znanstveno-obrazovnih institucija od vrtića do sveučilišta. Kako sam rekla, jako je teško ustanoviti koliko zapravo novaca katolička crkva dobije iz proračuna, jer su putevi kojima ona to radi mnogobrojni i raznoliki, da ne kažem tajanstveni. Raznorazne donacije od strane lokalne i državne vlasti koje idu od novčanih izdvajanja do poklanjanja nekretnina poseban su problem. Nerijetko nailazimo na nemušte pokušaje pravdanja ovih izdvajanja navodnim dugom Republike Hrvatske, odnosno građana Republike Hrvatske katoličkoj crkvi zbog imovine koju je crkvi oduzela komunistička vlast. Koliko god komunistička vlast bila totalitarna i nepravedna, treba podsjetiti da je crkva stoljećima također bila nepravedno privilegirana i da je ne jednom u povijesti tijesno surađivala sa autokratskim, zločinačkim i totalitarnim vladarima i da je dobar dio svoje imovine stekla i teškim zločinima od inkvizicije, spaljivanja vještica, pri čemu je uzimala dobar dio imovine vlastitih žrtava, do suradnje sa zločinačkim vladarima ili određenim vrstom prevare poput prodaje oprosta i sl. Ovdje treba naglasiti da relativno donedavno na ovim prostorima nije postojala sekularna država, što znači da ljudi nisu imali pravo ne biti konfesionalni vjernici. Nisu imali pravo vjerovati mimo crkve, nisu imali pravo biti ateisti, agnostici ili nešto deseto i nisu imali pravo ne sudjelovati u financiranju crkve. Dakle, smatram da imovina crkve dobrim dijelom nije pravedno stečena imovina i da je krajnje nepravedno i protivno temeljnim ustavnim i ljudsko-pravaškim vrijednostima vraćati takvu imovinu stečenu na takav način, a pogotovo i nemoralno praviti se da nešto vraćamo bez ikakvog plana otplate i bez registracije koliki bi dug bio i na koji bismo ga način trebali vraćati, jer prema Vatikanskim ugovorima ispada da je Republika Hrvatska dužna katoličkoj crkvi do kraja svijeta, jer nikad ne može platiti svoj dug. Što se tiče humanitarnog djelovanja katoličke crkve, koje se često navodi kao opravdanje tolikih novčanih povlastica, treba naglasiti da država humanitarno djelovanje crkve posebno sufinancira, a da to djelovanje dodatno financiraju sami vjernici. Dakle, za humanitarno djelovanje prema priznanju samih vođa katoličke crkve, odnosno klera, na taj humanitarni rad otpada jako mali dio novaca koji crkva izlaže iz proračuna. Uz to crkva i svoje humanitarno djelovanje koristi za promociju svog nauka i učvršćivanje svog političkog položaja, što je s jedne strane nemoralno, a s druge strane ugrožava slobodu savjesti korisnika takve pomoći. Stoga bi, po mom mišljenju, bilo puno bolje da država sredstva direktno usmjerava na pomaganje potrebitima, kako takvom pomoći nitko ne bi mogao promovirati vlastitu ideologiju, vlastite interese. Crkva sredstva dobivena iz proračuna i osigurana neplaćanjem poreza na itekako profitabilne djelatnosti koristi za ostvarivanje svojih vrlo ovozemalskih političkih ciljeva, što narušava same temelje demokracije. Nedavno održana peticija za referendum o unošenju definicije braka u Ustav je samo jedan od primjera koji nam pokazuju kako se financijska moć crkve, odnosno vjerskih zajednica, jer nije bilo riječ samo o katoličkoj crkvi, pretvara u političku moć. Kod nas je za broj potpisa za pokretanje referenduma potrebno posjedovati značajna materijalna sredstva, pri čemu oni koji su povlašteni u financijskom smislu postaju povlašteni u političkom smislu, što ugrožava načelo jednakopravnosti svih građana, dakle i osnovnu pretpostavku demokracije, da svak je a priori treba biti u stanju moći jednako participirati u političkom odlučivanju.
primjera pretvaranje financijske u političku moć je puno. Sama mogućnost financiranja vlastite propagande predstavlja izravno pretvaranje financijske u političku moć, a Srbi su tu na raspolaganju gotovo neograničena sredstva, drugim registriranim vjerskim zajednicima nešto manja, a ostalima na raspolaganju ostaju samo vlastita sredstva. Pod ostale trebam naglasiti da ne mislim samo na ateiste, nevjernike, agnostike, već da u Hrvatskoj i kao svugdje na svijetu ima jako puno ljudi koji promišljaju svoj odnos prema onostranom izvan religijskih okvira. Međutim, ne postoji politička volja da se prizna postojanje takvih ljudi, da se njima da ime i da se njima da mogućnost zastupanja vlastitih stavova u javnosti, nego nas se uporno gura u par kućica kako bi vjerske zajednice, što je čak i javno bilo rečeno, dobile prilikom popisa stanovništva, kako bi dobile više glasova. A dodatni problem je to članovi udruge David vrlo dobro znaju, kao i još neki ljudi ovdje, da Katolička crkva ne dopušta izlazak već neko vrijeme i napuštanje Katoličke crkve, a Republika Hrvatska, dakle iznos koji je dužna crkvi prema Vatikanskim ugovorima temelji na broju župljana, dakle većina ljudi postaje župljaninom bez vlastite volje, a kasnije ne može prestati biti župljaninom i na taj način zapravo bez i mimo i često i suprotnosti s voljom građana u njihovo ime netko financira ljude koji mogu raditi suprotno njihovim interesima. Uz to, u Hrvatskoj crkva za promoviranje svojih interesa koristi javne institucije Republike Hrvatske, dok je nevjernicima i vjernicima koji vjeruju van institucija to onemogućeno, što predstavlja poseban problem, odnosno evidentnu diskriminaciju. Pojedinci koji promišljaju izvan institucionalnih okvira tako ostaju gotovo bez ikakve mogućnosti promoviranja vlastitih stavova, odnosno njihov položaj neusporediv s položajem moći kojeg zauzimaju vjerske zajednice, pogotovo Katolička crkva. Očito je da nismo svi jednaki pred državom. Iz navedenog proizlazi da broj popisanih deklariranih vjernika nije samo uzrok privilegiranog položaja Katoličke crkve, kao što se često pokušava politički legitimirati nešto što nema politički legitimitet, nego je taj broj posljedica, također i posljedica višestoljetnog i suvremenog privilegiranja religijskih institucija, posebno Katoličke crkve, od strane države. Samo bih još rekla da Katolička crkva ima svoje kanonsko pravo i svoj katekizam koji je često u koliziji sa temeljnim ljudskim pravima i sa načelom jednakopravnosti svih građana, i da je problem povlaštenog položaja takve institucije tim veći. Jer da država, recimo, potpomaže institucije koje poštuju njezin ustav, njezina ljudska prava svih građana, onda ona potpomaže nešto što ne rezultira autodestrukcijom vlastitih načela, vlastitog ustava, vlastitih vrijednosti koje se država obavezala štititi i što je zapravo radi čega postoji, a kada ona zapravo daje takve privilegije institucijama koje ne priznaju temeljna ljudska prava, u kojima svi nisu jednaki, koji ne priznaju jednakopravnost svih građana, onda zapravo država izigrava svoju temeljnu ulogu koju bi trebala imati. Hvala. Dobro večer svima, hvala vam da ste došli. Nadam se da vas dobre namjere su dovele. I zaista sada nakon ova dva izlaganja i ovoga posebice što je elaborirala Marijana, teško je reći neke nove razloge zbog kojih bi se ovaj zahtjev koji smo stavili kao temu večerašnjeg skupa doveo u pitanje. Ja bih zato malo i proširila ili možda suzila temu, pa mi dozvolite da nekoliko stvari koje su već svima koji žele čuti i koji se rukovode zdravim razumom dosta poznate, ali istaknula. Naime, čini mi se da posljednje u zadnjih, recimo mjesec, dva, moramo još jednom staviti na papir i glavno izreći neke činjenice koje su postale neupitne istine. A o istinama čini mi se da je uvijek potrebno i važno govoriti. Prva istina sa kojom ću početi
je činjenica da je Hrvatska po svom ustavu demokratska država sekularnog karaktera, odnosno da je crkva, crkve su odvojene od države. To je, ne moramo ići u prošlost, ne moramo ići u dubioze koje se zadnjih mjesec dana u društvu i u medijima promoviraju, to je činjenica. Činjenica je također da u hrvatskom društvu, čak i po zadnjem popisu stanovništva, uz sve dvojbe koje oko njegovog karaktera i načina na koji koncipiran imamo, činjenica je da su većina građana religiozni ljudi. Međutim, to nikako ne znači da su svi građani Republike Hrvatske vjernici i religiozni ljudi, ne znači da su svi religiozni građani katolici, a isto tako ne znači da unutar korpusa katoličkog korpusa Republike Hrvatske svi dijele stavove koji su vrlo često i zadnjih godina i vrlo intenzivno zadnjih tjedana iznošeni u javnosti kao stavovi svih katolika. Ne znam da li je to slučaj samo kod mene, ali u užem porodičnom krugu i krugu prijatelja imam dosta aktivnih katolika koji se sa ovime što se u zadnje vrijeme u Hrvatskoj dešava zgražavaju. Također se zgražavaju nad jednim sukobom činjenica koji zapravo se pretvara u paradoks. Naime, svakodnevno se zgražamo što na temelju vlastitog očevina, što na temelju informacija koje dobivamo, hrvatsko društvo je zaista u jednoj etičkoj, duhovnoj, kako god hoćete, krizi. I sada, ako nam popis stanovništva govori da je većina, to značajna većina, recimo 85% građana Republike Hrvatske katolika, onda se svako normalan pita ko je odgovoran za etičku krizu u hrvatskom društvu. Ateisti kao manjina čini mi se da to nisu sami mogli prouzročiti. Nadalje, činjenica je također da unatoč većini od 85%, recimo da uzmemo to kao brojku s kojom možemo baratati, katolika građana Republike Hrvatske, mi imamo predsjednika države koji je ateist, imamo vladu lijeve koalicije predvođenu političkom strankom koja bi također bila sklona ateističkom uvjerenju i imamo na zadnjim lokalnim izborima koji su vrlo zanimljivi i koji ponovo pokazuju polarizaciju hrvatskog društva, vidjet ćemo veliko finale u nedjelju, ali opet imamo unatoč nastojanju jedne i druge strane da sebi pripišu uspjeh na tim izborima, činjenicu da je gotovo 20.000 građana u Republici Hrvatskoj ipak glasalo za lijevu koaliciju. Meni se to čini jedini, ja sam inače profesorica povijesti i filozofije u mirovini, ali nešto još se sjećam nekih stvari, logički zaključak mi je taj da hrvatski građani katolici, vođeni katoličkom crkvom, ne žive i ne djeluju u skladu sa proklamiranim katoličkim normama, a to se vrlo štetno odražava na hrvatsko društvo i na sve građane. Ono što je temelj demokracije, ja kad to poučavam na seminarima, onda imamo jako puno tih stupova demokracije, ali čini mi se u ovoj današnjoj raspravi bitnim naglasiti dva. Prvo, vezano za ovu temu oporezivanja crkve i načelo transparentnosti, i drugo je poštivanje ljudskih prava. Što se tiče načela transparentnosti, meni se po čistom razumu, ne ulazeći u povijest, koju je tako lijepo prezentirala Marijana, čini da ukoliko netko svoje djelovanje zasniva u velikom dijelu na novcu iz državnog proračuna, u koje čak i ne svojom voljom, a možda čak i protiv nje, svi građani moraju doprinositi, onda je taj subjekt, po mom sudu pravno, ali svakako i moralno, obavezan transparentno izvijestiti građane
o tome kako je taj novac to na što potrošio. I platiti državni porez da bi ona, posebice u ekonomskoj situaciji koja je, mogla podmirivati sebe. E sad, što se tiče prava, ljudskih prava, meni se to čini problematičnim ovo što se je zadnje vrijeme dešavalo, a to je, dopustit ću si da to okarakteriziram, nametanje jednog stava, stava većine, svim građanima. Što nas dovodi u jednu situaciju društva koja se ne može nazivati drugačije nego totalitarizma. Argument nas je više, da imamo pravo zahtijevati da društvo funkcionira po našim načelima, tu je apsolutno krivo odigrana karta. Jer pravo manjina i pravo svakog građanina, pravo, ljudsko pravo svakog građanina, ne može biti određeno voljom većine. Ono može biti određeno samo nekim pravnim postavkama, znanstvenim prihvaćenim teorijama i sličnim stvarima. A manjina upravo zato da ne bi bila žrtva totalitarizma, mora imati posebne zaštitne mehanizme u zaštiti svojih prava. Ono, mi smo u zadnjih nekoliko tjedana imali situacije koje zaista su uzburkale javnost i koje upozoravaju da se, što bi se reklo, nešto desilo i što sada sa time treba učiniti. Prvo što se je desilo je zabran je očitovanje Ustavnog suda o uvođenju zdravstvenog odgoja, s time da se naravno vrlo zakamuflirano to interpretiralo kako ne bi izašlo ono što je sukus stvari, a to je seksualni odgoj, jer se crkvene strukture užasno bune da bi djeca eto smjela učiti u školi nešto što je suprotno katoličkim doktrinama i kojim god hoćete religioznim doktrinama, poput prevencije začeća, abortusa i sl. I tu je nastao jedan trenutak kada smo mi u Protagori zauzeli stav da se i u te, ne samo društvene, nego sada već i političke probleme, nekako moramo uključiti jer je eto tu sada došlo zaista do prelijevanja čaše. Ono što je posebno drastično u toj cijeloj priči, pretpostavljam da ste i sami vidjeli da se interpretira ovako i onako, javna rasprava, da javna rasprava, ne, pa ovako, pa onako. Međutim, ono što je Jasna Omejac kao predsjednica Ustavnog suda Republike Hrvatske sa grozom čula u onom prvom nastupu na dnevniku se to vidjelo, je činjenica da je Krešimir Miletić tu noć prije objave presude svojim istomišljenicima poslao email poruku, radujte se, presuda je u našu korist. Što iz toga možemo zaključiti vrlo jasno? Jasno me se na tim zgrozila i rekla je da ako je to zaista istina, da će ona to istražiti, obavijestiti javnost i poduzeti korake. Od toga je prošlo, čini mi se, već gotovo mjesec dana, ja niti sam čula da ona nešto poduzela, niti saznala, istražila, a kamoli poduzela. Danas, slučajno sam slušala vijesti Hrvatskog radija, prvog programa. Govorim to jer želim istaknuti koliko su stvari ispremrežene. Pazite, prva vijest na vijestima u 2 sata Hrvatskog radija, prvi program, je započinje ovako. Francuska, država u kojoj je jučer održano prvo homoseksualno vjenčanje, ima ogroman postotak nezaposlenih. Ja tu zaista u toj konstrukciji ne vidim ništa drugo osim homofobne religiozne propagande. Naime, ono, sada ova peticija u ime obitelji koja hoće uvesti Ustav nešto što Ustav zapravo već postoji, to smo se isto naslušali, međutim, mašinerija koja je upregnuta da se ta peticija dobije, načini, ja znam samo
iz neposrednog kontakta sa dvije bliske osobe, prvo, da je jedna osoba potpisala na temelju lažnih interpretacija informacija, drugo, da je bila prisiljena prijetnjom otkaza. Mi si takvo volontersko nastupanje u sakupljanju potpisa za ovu peticiju ne možemo priuštiti, možda kad uđemo kao u proračun, ali ono što me još više zabrinjava jest, ako sada imamo takvu potrebu da striktno ustavo odredimo da je brak zajednica muškarca i žene, hoćemo li za 3 mjeseca imati peticiju da se zabrani razvod braka? Hoćemo li za godinu dana imati peticiju da se zabrani abortus, koja će nas sve dovesti negdje u nekakva stanja koja niti sa zdravim razumama, niti sa demokracijom nema veze. Odnosno, ono što je jedan naš kolega vrlo lijepo rekao, hoće li nam se uskoro desiti da zlo koje se u društvu od uvijek nalazi, najednom postane i zločin. Na kraju, pokušavajući vas provocirati da o ovom razgovaramo i razmišljamo, htjela bih reći da nešto još o diskriminaciji, nešto je govorila o tome Marijana. Naime, jako mnogo protagora je podigla tužbu protiv Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta zbog diskriminacije učenika osnovnih škola koji ne pohađaju vjeronauk, a nije im ponuđena nikakva alternativa. Opet imamo situaciju dvostrukog financiranja iste stvari. Republika Hrvatska kroz crveni porez plaća vjeronauk u Župama i onda se za građane koji imaju potrebu svoju djecu odgajati u duhu, u katoličkom duhu, još jednom plaća nastavnike u državnim školama da drže nastavu vjeronauka. Onim učenicima čiji roditelji ne žele da djeca pohađaju vjeronauka, među njima na tome ima isto tako puno i roditelja katolika, država ne plaća ništa. Oni sjede u hodniku i čekaju da vrijeme. Roditelji, nastavnici i situacija varira, ima različitih slučajeva. Ali de facto radi se o dvostrukom plaćanju iste usluge i neplaćanju usluge takve vrste od strane države. Sad ne vem, gospođa malo izbacila, ali središću se, evo odmah. Mi u Protagori jako dugo smo imali veliku dilemu oko mnogih problema i su isto notorne već stvari u hrvatskom društvu u posljednjih 20 godina. I sada se upravni odbor usaglasio da ćemo žestoko zabrinuti ovom situacijom koja se desila zadnje vrijeme, ipak zatražiti, bez obzira na uvjerljivost različitih državnih tijela, 3 stvari koje ja ovdje stavljam na stol i nudim istomišljenicima da nam se u nastojanju da ih izborimo pridruže. Prvo je ocjena ustavnosti prisege predsjednika Republike. Ja se kao građanka ateistkinja osjećam kao da nemam svog predsjednika. Jer ako njemu Bog treba pomoći da vrši svoju dužnost, onda žao mi je da se nema nam ništa. Drugo je ocjena ustavnosti i traženje, ako već ne ukidanja, barem revizije, ugovora između Republike Hrvatske i Svete Stolice, jer ti ugovori su štetni za Republiku Hrvatsku i njezine građane. Na druga se ne sjećam, ako je potrebna javna rasprava o uvođenju zdravstvenog odgoja u kurikulum, onda ja mislim potrebna i javna rasprava o sklapanju takvih međunarodnih ugovora koje se ja ne sjećam da je bilo. I treće, ja apsolutno prihvaćam i branim cijeli svoj radni vijek pravo roditelja da odgajaju djecu sukladno svojim vjerovanjima. S time da je u cijeloj toj priči naravno u pitanju pravo djeteta, a ne pravo roditelja, i kad vidimo
malo crne kronike kakvih sve roditelja ima, onda je naravno svakome jasno da država je ta koja se treba uplitati u odgoj djece i intervenirati kada je to objektivno potrebno. Međutim, u redu, ako učenik ne smije, ustavni sud je tako odlučio, ne smije učiti da postoji kondom koji može spriječiti seksualno prenosive bolesti ili neželjenu trudnoću, što je činjenica, pa neka roditelj o toj činjenici sa djetetom raspravlja u skladu sa svojim uvjerenjima, onda ja smatram da niti moje dijete ne smije biti izloženo religijskim simbolima u odgojno obrazovnim ustanovama, jer je moje pravo kao građanke da ga odgajam bez utjecanja i vjerske indoktrinacije. A uđite u jednu školu u Republici Hrvatskoj u kojoj nećete naći vjerske simbole, vjerske aktivnosti, odlaske na mise, dolaske svećenika koji blagoslivljaju svu djecu, bez obzira jesu li iz religioznih obitelji ili ne. Prema tome, čini mi se da eto, je na nama sada da ta tri pitanja potegnemo u javnosti i ono što će vam se možda učiniti u prvom trenutku paradoksalno, ja sam ovako molim paradokse, ono je uvijek jako nizgodno djeluje, mislim da bismo suradnike trebali potražiti, ono što sam već i prije rekla, i među našim sugrađanima katolicima koji ne dijele ove rigidne stavove koji se nameću i krajnje agresivno u našem društvu. Hvala vam. Sada bih dao riječ kolegi Nevenu Barkoviću iz inicijative i savjetnik. Hvala lijepo. Dobar večer svima. Hvala što ste došli. Obzirom da je puno toga već rečeno do dobrim dijelom o potrebama za jednom ovakvom, odnosno o nizu razloga za jednu ovakvu inicijativu i za jedno ovako, ja bih rekao, okrupnjavanje sekularne scene u Hrvatskoj. Kratko ću pričati, pa samo bih podsjetio na crkvene kampanje kojima smo imali priliku svjedočiti u zadnjih 10-20 godina u Hrvatskoj i uočiti da su ama baš sve od tih kampanja bile usmjerene protiv ljudskih prava. Ko se još sjeća opće radom nedjeljom? Ko se još sjeća činjenice da je crkva uspjela bila zabraniti u jednom periodu hrvatske neovisnosti rad nedjeljom? Ja se sjećam. Zašto je to crkva htjela? Ne zato što su ti jadni radnice, prvenstveno ne radnici, što nisu plaćene za to. Ja zaista ne vidim nijedan razlog zbog čega ljudi koji žele raditi nedjeljom ne bi imali pravo raditi nedjeljom, naravno uz uvjet da im se to adekvatno plati. Ko mora osigurati da se adekvatno plati rad nedjeljom? Država. Niko drugi. Postoje institucije koje su zadužene za to. Što je crkva htjela? Crkva je htjela da ljudi ne idu po shopping centru na nedjelju, nego da dolaze u dućan, na mise, oprostite. Kasnije mogu u dućane ako ne ostave sve novce od crkvi. Ne? Što znači dolazak na mise? Znači ukno, znači lomozimo, znači da crkvi. Dakle, crkva je tu radila za svoje materijalne, financijske interese. To je bio prvi koji mi je pala na pamet. Prva kampanja, usmjerena kontra ljudskih prava za bildanje, za dizanje crkvenog bogatstva koje je enormno slaba riječ. Medicinski potpomognuta oplodnja, to je relativno friško, pa se toga još svi sjećamo. Crkva je toj problematici naravno pristupila iz jedne krajnje ultrakonzervativne, rigidne pozicije, sa izostankom bilo kakve empatije prema bolesnim ljudima koji ne mogu imati djecu, koji bi mogli imati djecu, zahvaljujući razvoju medicine i znanosti. Ali crkva to jednostavno nije željela dozvoliti. Zašto? To im je poslanje. Njihovo poslanje je ostvariti totalnu kontrolu nad svakim aspektom ljudskog života, pa tako i onim najintimnijim dijelovima koji se dakle odnose na seksualno odnose na reprodukciju. Jel vam zanima koje objašnjenje katolička crkva dala što ćemo sa ljudima koji su neplodni, ne? Koji su bolesni, koji iz ovih ili onih medicinskih razloga ne bi mogli imati djecu, naravno da bi to mogla omogućiti medicina i znanost,
Ali što kaže crkva o takvim ljudima? Ja ću sad citirati jednu izjavu. Izražava se, citiram, izražava se suosjećanje s bračnim parovima, koji ne mogu imati djecu. I poziva ih se da utjehu pronađu u Bogu i u pomoći potrebnima u društvu na način koji je prikladan za njih. Bolesni ste, ha, tak lak, okrenite se Bogu. Da, možda medicina može pomoći, ali ne možete, mi ne damo. Još jedna od ono, velikih humanitarnih akcija crkve. Ne? Ko se sjeća kad je zadnji put Papa Benedikt, da se još bao Benedikt, ne? Zapravo to je svi dalje, bio u Zagrebu. Na hipodromu je držao misu pred našim agnostičkim predsjednikom, koji je mirno šutio i sjedio dok je biskup, ako se ne varam, Valentin Pozajić, možda je bio neki drugi, ali da je bio Pozajić, otvoreno pred ono par sto tisuća ljudi zatražio zakonsku zabranu abortusa. To se dogodilo, bilo je u ovaj prijenosu i nakon toga je ponovljeno 1000 puta. Ne? Dakle, crkva želi zakonski zabraniti abortus u sekularnoj Republici Hrvatskoj. Opet, potpuni izostanak bilo kakve empatije prema svim onim ženama koje imaju potpuno opravdanih medicinskih i ljudskih razloga napraviti pobačaj. Opet, zanima ih kontrola nad najintimnijim područjem ljudskog života. Bazirano na čemu? Na dogmi. Ničem drugom. Duša ulazi u tijelo u trenutku oplodnje jajne stanice. To je to. To su svi razlozi koji njima trebaju. Imali smo kampanju koja je već spomenuta protiv zdravstvenog odgoja. Dakle, idemo ne dozvoliti djeci, naglašavam djeci, da dođu do prijeko potrebnih znanstvenih i medicinskih informacija koje im potencijalno mogu spasiti život. Ne može. Crkva ne da. Pokušali su ne dati, što će sad biti od toga, na kraju ćemo vidjeti. Ne? Ali velim, protiv informacija, protiv medicine, protiv znanosti, za dogmu, za kontrolu nad ljudima i za neznanje. Jer najposlušnije su oni koji su zapravo neinformirani i neobrazovani i kojima je jedan izvor informacija lokalni župnik. Posljednja ova kampanja aktualna još uvijek traje je ovaj anti-gay referendum, kako ga ja zovem. Koliko god da se on pokušavao, naravno, prikazati kao nešto što je pozitivno, što je afirmativno, što je u obranu obitelji jedne konkretne forme obitelji, ne, i nijedne druge, ali nema veze. Ne. Dakle, to je jedina kampanja koja se u zemljama Europske unije ili općenito u europskim zemljama, čak na Europske unije, vodi, ako je isključivi cilj ne davanje prava, nego ukidanje prava. I tu ne mislim, naravno, na pravo na gej brak, mislim na pravo na jednakost. Jednakost je jedna od temeljnih vrijednosti Ustava, koja se posebno apostrofira u članku 3 Ustava Republike Hrvatske, jednakost, vladavina prava i tako dalje. Te vrijednosti su ujedno temelj za tumačenje Ustava. Kako točno spojiti dokidanje nečijih prava sa tim vrijednostima Ustava? Interesantno pitanje. Što je još crkva radila u zadnjih 10 godina? Crkva je, između ostalog, kako se to lijepo kaže, obilježavala teritorij. Postoji manje politički korektan način da se to kaže. Mislim da bi bio precizniji u ovom slučaju. Koliko je izgrađeno novih crkava u Hrvatskoj? Koji kvart u Novom Zagradu, na primjer, još uvijek nema crkvu? A ja i još neki drugi, naravno stariji od mene, se itekako dobro sjećaju da su u vrijeme SFRJ vjernici išli u svoje crkve, išli su u svoje župe, molili su se, primali su sakramente, a sad nam odjednom treba na stotine i stotine novih zgrada da bi ljudi mogli raditi to isto. Potpuno logično, ne? Ta izgradnja novih crkava jako često ide protiv želja lokalne zajednice. Imali smo primjer u Travnom, kad su izgradili crkvu, dakle, ko je bio u Travnom, ko zna, Travno je najgušće naseljeno novozagrebačko naselje, u samom Malutici, koja je najveća stambena zgrada u kojoj živi oko 5000 ljudi.
Travno je cijelo tako koncipirano i osmišljeno da imate red zgrada koji idu oko ogromnog parka koji se ima, po tom parku se Travno zove Travno. Ne? I taj park je naravno bio jedino mjesto svim stanovnicima tog parka, djeci prvenstveno da izađu van i uživaju u malo zelenila koliko se to može. U Novom Zagrebu ne. Crkva je odlučila, bila je jedna livada naravno sa strane još gradsko zemljište prema cesti gdje se komodno ono 10 crkava mogli graditi, ne. Htjeli su crkvu u središtu kvarta. Ako to nije obilježavanje teritorija, ja ne znam što je. Sad imamo identičnu situaciju na Savici. To se sad upravo odvija, gdje lokalna crkva, uz naravno podršku velikog ultra katolika Milana Bandića, jednostavno bezobzirno gazi volju građana, vjernika, nota bene. I gradi što hoće i gdje hoće. Mi smo svjedoci, na što je već ovdje upozoreno, mi smo svjedoci jednog pokušaja konzervativne revolucije u Hrvatskoj, naročito u zadnjih par godina. Predsjednik HDZ-a i inače član USD-a Tomislav Karamarko je rekao nedavno u intervju Globusu da on zapravo najavljuje demokršćansku revoluciju u Hrvatskoj. Što bi to točno imalo značiti? Ne? Dakle, idemo sad tim nesretnim homoseksualcima i lebikama ono, preemptivno onemogućiti nekakvo pravo na jednakost, a što je onda sljedeće? Hoćemo li zaista, evo kao što je kolegica rekao, hoćemo li zaista mi zabraniti abortus u Hrvatskoj, hoćemo li zabraniti razvode? Mislim, to Hrvatska se nalazi trenutno u jednoj šizofrenoj situaciji, ja bih rekao. Imamo situaciju u kojoj jedna formalno demokratska i formalno sekularna država u strašnoj financijskoj krizi, bogato financira, sa gotovo 1% proračuna godišnje, to su ogromni novci, da financira i onako prebogatu instituciju koja je pod direktnom kontrolom druge države. Da. Inače, posljednje apsolutne monarhije u Europi. A ta institucija koju sekularna i demokratska, navodno, država bogato financira, što radi? Jasno je to i primjera. Sustavno radi na dokidanju ljudskih prava i sustavno se bori protiv ravnopravnosti i egalitarnosti. Za kraj ću samo reći da bi možda bilo, zapravo možda ne bi bilo loše, da vrh katoličke crkve, kad ih već toliko zanima znanost na koju se strašno pozivaju kad treba iščupati neko homofobno teksaško istraživanje, ne? Ako ih već znanost toliko užasno zanima, nek si malo prouče osnovne fizikalne zakone, konkretno Newtonove zakone, konkretno treći Newtonov zakon, koji kaže da svaka akcija ima reakciju jednako po intenzitetu i suprotno po smjeru. I mislim da je to upravo što se događa u Hrvatskoj, upotpunjavanje sekularne i ljudsko-pravaške scene, koja će zapravo, ja se vam toplo nadam, znati odgovoriti na ovaj vjerski bullying kojim smo svi skupa već 20 godina izloženi. Hvala lijepo. Zahvaljujem kolegi Nevenu i ja bih se zapravo nastavio na njega. Mi smo se kao Centar za građansku hrabrost uključili u ovu inicijativu koncem prošle godine kad je krenula ova klerikalna kampanja oko spolnog odgoja. Zapravo ljudi u centru su uglavnom ateisti, ali smo imali, javljali su nam se vjernice sa svojim problemima. Javljali su nam se vjernice sa problemima medicinski potpomognute oplodnje. Recimo, imali smo jedan slučaj gdje žena nije znala da li sada krsti dijete koje je dobila. Ne? Ja mislim, hoću nastaviti biti, hoću li djete to omogućiti da bude vjernik, a crkva je bila protiv toga da to dijete dođe na svijet. Ne? I onda smo uočili zapravo da ovo što je Neve na koncu rekao, da mogli smo mi kao ateisti, agnostici ili vjernici, ali protivnici hijerarhije
govoriti što smo htjeli. Naravno, ne bismo bili medijski pokriveni kao što smo danas. Sve dok je crkva stajala iza tih političkih opcija, dok se ona nije stavljala u prvi plan. Očito da su se neke politički događaj, odnosno politički procesi, doveli do ovakve situacije, da je taj HDZ koji se skoro bio urušio, a koji je od početka stvaranja ove države, zapravo, da sad ne ulazim u dublje analize, ali HDZ ili crkva su doista udarili temelje ove države, ali one nezgodne, one nevaljale, koje bismo mi željeli promijeniti zbog naše zdravije budućnosti. I s vremenom je i taj HDZ nekako imao problema sam sa sobom. Pojavili se tu još i neke klerikalne inicijative i crkva u strahu, s druge strane ovo što je i Vesna govorila, dakle, ljudi glasaju za neku, ti isti katolici, tih 80 i nešto posto, veliki broj glasa za stranke ili političare koji se izjašnjavaju ateistima i agnosticima, jer zapravo to im nije ono presudno. To presudno im je da ti ljudi su nudili neku nadu, sad jesu li oni tu nadu našu iznevjeru, i to je isto drugo pitanje. Ali i po nama crkva nekako ostaje tu na golom prostoru. Boji se za svoje privilegije. Postoje, kao što su i sad i ova, zašto se David sad odlučio na ovu kampanju, pa se mi njima pridružili, zato što ipak teret ove krize, ako nećemo nositi svi, mislim, onda ko će biti sutra se isto može promijeniti vlast, ta kriza će ostati, neće ljude nahraniti sa pričom o životnoj zajednici braka, muškarca i žene, ne već kako su to definirali. Dakle, i crkva je pozvana da snosi teret ove krize, dakle i ta ekonomska kriza je dovela do, izvela na neku političku čistinu crkvu. I što se događa? Oni za vrijeme Božića, optočeni zlatom, okruženi zlatom, otvaraju jednu potpuno sumanutu i neprimjerenu temu za Božić, što ja znam i kao bivši katolik. Mislim, Božić je prvenstveno obiteljski praznik, kad se ljudi okupljaju u obitelji, i oni otvaraju temu spolnog odgoja. Ne? I vrlo onako, vrlo agresivno, sa vrlo jasnim porukama da će ta vlast, ako to se ne sporazumi s njima i s njihovim udrugama, pasti, da će se dogoditi nemir i tako dalje. Pa mislim, to su vrlo nedavni događaji. Mi smo se bili opustili jer mislili smo, evo dobro, to je sad prošlo i tako dalje. Oni su u toj kampanji bili jako agresivni. I tada se spontano okupljaju ljudi koji razmišljaju sekularno, dakle od i udruge David, kojima često katolička crkva počitava da su zapravo sekta, jer oni okupljaju dobrim dijelom i ljude koji su još uvijek vjernici, samo ne žele biti institucionalno organizirani u katoličkoj crkvi, jer zamjeraju da ne provodi u djelo kršćanstvo ili ono što piše u Bibliji. Se ponaša drugačije, da evo i religioznih udruga za zaštitu prava i religioznih ljudi, malo aktivnijih ateista koje predstavlja Neven, nas iz centra koji smo se bavili do sad uglavnom pravima žena i onom što se zove neki ljudsko-pravaški mainstream. Našli smo se zapravo svi skupa na toj jednoj sekularnoj platformi i obraćamo se, sad je to i Vesna eksplicirala, obraćamo se vjernicima, onima koji ne dijele stavove hijerarhije. Mislim, zašto bi se obraćali sad? Mislim, ovdje se obraćamo, pretpostavljamo uglavnom jedni drugima, razmišljamo slično, ali kada se obraćamo šire u javnost, onda se obraćamo onima koji su većinu vremena ovoga se izjašnjavali kao katolici, zato što je to podrazumijevalo jednu nacionalnu odrednicu.
Mislim da tu postoji jedna razlika između toga kako Hrvati doživljavaju katoličanstvo i kako ga doživljavaju recimo Poljaci. Bez obzira što su naši ugovori vatikanski onako po nas gori nego poljski po Poljake. Ali to je ono na čemu možda temeljim i nekakvu nadu u uspjeh ovih naših sekularnih inicijativa, da su ljudi doživljavali kroz vrijeme socijalizma nekako to katoličanstvo kao i to što navijate za Dinamo, znate, ja sam bio navijat za Dinamo, poslije ono, uopće nisam išao na utakmice i nije me zanimalo nekad je Dinamo postao državni simbol države, kad nije bio više simbol nekakve oporbe. Tako i sa tim katoličanstvom, samo što su dosta vremena, dakle, bili indiferentni prema tim problemima, to se mene na kraju krajeva ne tiče, i mi vidimo da zapravo tek sad isto crkva počinje u punoj mjeri konzumirati te privilegije od jel, prava i zovu koji su dobili vatikanskim ugovorima. Pa da, dijele otkaze ljudima koji se razvedu, a predaju kao vjeroučitelji. I onda guraju sve do Ustavnog suda njihovi pravnici i ljudi gube posao, naravno, jer smo mi, to su međudržavni ugovori i za njih nije nadležan hrvatski zakon i hrvatski ustav i ljudi gube na sudu. I niz drugih primjera, zapravo tek sad ta jedan dobar dio koji, naravno, koji je onako bio ta šutljiva većina, počinje zapravo shvaćati što to znači, što to znači za njih konkretno. Dakle, da to se samo ne odnosi na one koji ne vjeruju ili šta ja znam, ili vjeruju drugačije nego što vjeruju oni, a pripadali su istoj zajednici kao i oni ili ne znam. Dakle, da se to konkretno odnosi na životne probleme i na njihovu djecu sutra, ne znam, ima ljudi koji se žele ispisati s vjeronauka. Nije, znači ono, vjernici su i tako dalje, ali vjeronauk za njihovu djecu postaje preveliki teret. Ne? I sama ta situacija oko vjeronauka i oko ovoga što je i Vesna govorila, i nama se isto ljudi javljaju, pa mislim, zabrinuti su, mislim, tim početkom školske godine gdje svećenik dolazi ono blagosivac sve unutra i tako dalje. Dakle, to je ta jedna publika, ja mislim, koja polako postaje svjesna, to ne znači nitko od nas prema tim ljudima ne želi nastupiti misionarski i ne znam, prevesti ih u ateiste ili ne znam, u Davidovce i bilo koje, nego samo osvijestiti, dakle, da ono što je, ono, oživite ono mrtvo slovo u hrvatskom ustavu da je Hrvatska sekularna država, to znači da niko vama ne brani da vjerujete, da iskazujete, da ste vjernici javno, dakle, ono, ako hoćete, ne, da imate da ste zastupljeni u sredstvima javnog informiranja, ali da oni koji vas predstavljaju nemaju pravo u ime vas baviti se politikom i evo sad zapravo dovesti nas u situaciju po svim nekim procjenama neke ustavne krize i na tako jednom pitanju koje smo možda i mi koji smo bili dosta sekularno aktivni nismo ga na prvi pogled prepoznali kao opasnost misleći upravo prateći ono kako je crkva do sad nastupala, crkva je sad tu malo bila u pozadini, uključila je prema raspoloživim podacima ovih desetak ljudi koji su u ovim njihovim udrugama aktivne oko referendova, svi su na ovaj ili onaj način, tu je Neven jako blizu problema, uključeni u djelovanje Opusa Dei. Pritom, naravno, ne mislim da taj Opus Dei ima da se bavi crnom bijelom magijom i ovako nečim, nego dakle da je to osobna papina prelatura, dakle oni su direktno pod Vatikanom i provode ono vatikansku politiku. I tu je zanimljiva korelacija, kolega Davor Vukov-Solić se bavi vanjskom politikom dosta, može se primijetiti iza događaja u Španjolskoj, u Francuskoj, s tim da tamo vidimo da tamo svećenici i biskupi daju izravno izjave u javnost baš oko sad ovih problema sa ovim brakovima.
kod nas su očito koordinirana, sa nas je, kao što je i Radić Stjepan govorio, ne ovaj koji je potpisao ove ugovore, nego ovaj drugi koji na neki način... Da, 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 nego Stipica. Za nas je Vatikan strana država naprosto i to isto tu činjenicu ljudi koji su vjernici, ali koji su bili indiferentni prema svim ovim problemima, tek sada polako počinju shvaćati. Mislim da bismo i mi u svojim sekularnim nastojanjima ih trebali u tome poticati da to ozbiljnije shvate. Dakle, da je to strana država i da mi sa, po mojoj osobnoj procjeni, neka strategija svih ovih događaja, tih klerikalnih nastojanja je da kada se promijeni vlast u Hrvatskoj, a Hrvatska će već tada biti članica EU, vidimo stranka na kojoj oni računaju je HDZ koja nema nikakve, evo, mogu se i drugi o tome izjasniti, ali da ja ne bi bio subjektivan, ali nema nikakav, ni na kakvom ozbiljnom programu, ne nudi nikakav ozbiljan program, osim toga što podržava ovo što radi Katolička crkva. Ne? I poziva se na Franju Tuđmana. Njihov član predsjedništva je Jandroković, bivši ministar vanjskih poslova, koji je i dogovarao ovaj dolazak bivšeg pape. Bivšeg pape u on je izjavio prije ovih događaja za vrijeme ove kontraseksualne revolucije. U drugom mjesecu kaže, nama je Sveti Otac rekao ulazite u Europu, evo stalno oni naglašavaju, nas Vatikan podržava ulazak. Misliš, šta nas ima Vatikan podržavati ulazak u Europsku uniju? Čemu je Vatikan bitan? Da, i mislim, no, to su, ali ljudi, znate, ljudi slabo malo razmišljaju o nekim stvarima, jer imaju na kraju krajeva i prečeg posla, danas se manje više svi bave time kako preživjeti. I onda njihova mašinerija gura takve gluposti i naravno kaže bivši ministar vanjskih poslova, sada član predsjedništva HDZ-a, onda nam je Sveti Otac rekao vi u toj Europi i pronosite naše katoličke vrijednosti. Što to znači? Znači, Vatikan nije uspio ugurati u Europski ustav, prije svega zbog Francuske, nije uspio njihov sekularne Francuske, nije uspio ugurati kršćanstvo, nije uspio kao temelj Europske unije i Boga. I šta je sad preostalo? Poljska isto nije tako, nema takve ugovore, nije u takvim šakama, ni Mađarska recimo, ni te bivše istočne zemlje komunističke koje je i pokojni papa Ivan Pavao II. Pohodio i gdje je potpisivao ove ugovore, nego je sad njihov adut Hrvatska i koja pa će preko Hrvatske u toj Europskoj uniji pokušavati, kako bi oni rekli, provoditi evangelizaciju ili kako bismo mi rekli provoditi neku svoju politiku. Dakle, da mi bismo doveli se u dvostruko podređen položaj i dvostruko izgubili suverenitet, jer i ovi protivnici Europske unije kaže da gubimo suverenitet ulaskom u Europsku uniju. Još da budemo dominion Vatikana, pa mislim, to je stvarno poražavajuće za svakog koje je imalo državotvoran, odnosno da se našalim, jel? Ali to je taj način, isto jedan gdje se može ljudima nastupati, naprosto to su apsolutne zamjene teza da stranke koje su državotvorne, koje govore stalno o nekoj naciji i tako dalje, zapravo su sad isključivo se sluge vatikanske politike. I mislim, kažem, da nam je svima drago da smo uspjeli pronaći i negdje definirati tu našu zajedničku sekularnu platformu i ohrabrujuće da se ljudi bude iz te letargije. Naravno, mi ne možemo, što je i Vesna rekla, ne možemo mi nikoga prisiliti i ne bismo ni prisiljavali, da pa će to nije u skladu s uopće našim razmišljanjem ili načinom djelovanja, da nam se pridruži, ali stvarno baš među tih 80 i nešto posto
dobar dio se, evo jučer sam ja gostovao u nekoj emisiji OTV-a, pa se 25% ljudi izjasnilo da, da je za oporezivanje vjerskih zajednica. 75%. 75%. 75%. 75%. Lekmo se, ne. A dobro, to je... Ja sam mislio da je 25, da. Ne bi se sad dovoljno bili. Da, nisam dobro. Meni je već tih 25% bilo ono već dovoljno spravo onoga kad kažu ono... Da. Da, situacija je obično obrnuta, ono, tako da, tako da kažem da je to, da se ništa ne moramo, mi nismo politička stranka, nemamo nikakve političke ciljeve da uđemo bilo gdje u nekakav sabor ili nešto i da nešto zaradimo, mada nam ne bi ništa falilo kad bismo ono dobili nešto iz proračuna da si možemo barem ovako, ne znam, prostor, ono način kad nam je potreba. Zahvaljujemo se ovom prilikom mami što su nam izašli u susret. I kažem da vjerujem i u ovu inicijativu i u tu, možda bi bilo bitno još da ne zaboravim, dakle mi ćemo se truditi da guramo ovo potpisivanje, da pomažemo koliko možemo ovo potpisivanje ove peticije, da pritišćemo vlast i da ju, odnosno, ajde prvo da kažem da razmišljamo pozitivno, da ju ohrabrujemo, ne? Da ju ohrabrujemo da oporezuje crkve, da stvaramo atmosferu, da se počne razmišljati o tome kako uopće u budućnosti financirati crkve, vjerske zajednice, da se time otvara to pitanje za ukidanje ili reviziju ili već za što se ljudi odluče ili što artikuliramo vatikanskih ugovora. I ako slučajno ova inicijativa za referendum recimo prođe sve ove barijere saborske ili ustavne i negdje predviđa se za jesen se taj referendum bude održavao, mi smo razmišljali tada isto napraviti jedan prosvjedni skup, zapravo koji bi moramo, ne možemo samo reći da dobro ono, eto, ono, proći će vam taj referendum, eto sad šta ne znam više ono ko to, jel to može ona dvotrećinska većina rušiti i tako dalje ili ne. Mislim da je da bismo trebali napraviti, ako dakle prođe ovo pitanje i Ustavni sud i ocijeni se da je ustavno i šta ja znam, i bude raspisan određen neki datum raspisivanja referenduma, mislim da bismo inače trebali povesti kampanju i napraviti taj skup gdje bismo trebali pozvati one ljude koji nisu dali potpis da su za da brak uđe ono kao tako, po toj definiciji Ustav, one ljude druge ili one koji su dali potpis, pa šta to ih ništa ne obavezuje da na kraju ne promijene mišljenje, da glasaju za ne. Samo što bi tu nam još trebalo da malo osmislimo tu kampanju kako da to ne bude privlačno ljudima. Jel možda po onom principu kako su u Čileu se opredijelili za ne, pa su maknuli Pinočeja. Evo toliko sad, ako imate pitanja, molim. Da, peticija je online, tu je stalno i da, i ovdje, da. Evo nisam, da, ali kažem, mislim bolje ako želite prije toga s pitanjima. Svakako podržavam bar ja to što ste rekli, ali imam odmah jedan zgodan prijedlog. Naime, govorio je Neven o crkvi u Travnu. Moja kćer, zet i unuci žive tamo, tako da često dolazim. I moram priznati da sam bila jako protiv da se ta crkva gradi, ali sad nekako mi ne djeluje niti tako strašno, makar moram reći isto da je savjesno prazno. Ali jedna stvar u samom Travnu me još više izluđuje, a to je da kad vodim unučića u vrtić, na pragu u betonu je uklesan U sa križem. U atriju, odnosno u glavnoj dvorani, središnjoj dvorani vrtića je raspevo i onda je plakat svim roditeljima.
Pa se ja uvijek pitam, mislim, znači postoji jedni roditelji, drugi roditelji i onda treći roditelj. O tome kako klinci dolaze doma i gleda kako su bili nekakvi ljudi u smiješnim haljinama i šprizali ih s vodom, da ih ne pričam. Međutim, ovo što je Neven rekao, u sve te crkve koje su izgrađene i koje možda, ajde budimo benevolentni, recimo možda zadovoljavaju nekakve potrebe nekih građana, meni stanem u blizini Savera i vrlo često uživam u pogledu na zgradu Nuncijata i ordinarija Vojna. Pa eto jednog prijedloga, s obzirom da nema struje, nema prostora za beskućnike. Ajde da se Nuncijat i ordinarij objedina jedno od tih zgrada, prepuste beskućnicima. Ali htio samo još nadovezati se na ovo što ste vi rekli. Mislim, inicijativa je dobra i uvijek tražimo da se građani povedu takve inicijative. Ali bih predložio, recimo, s obzirom da je javnost glupa na takve stvari, jer ih ne zanimaju sirotinja, ih zanima oni koji pate ljudi. Ja bih predložio, recimo, da u tom slučaju trebalo bi napraviti tako da malo pompeznije izađemo u javnost. To znači da vi, recimo, date prijedlog, pošaljite nam šta imate i da napravimo konferenciju za tisak, pozovemo ih na Cvjetni trg i onda i vi i mi damo izve. Znači da malo se više potencira. Join the club. Dobro večer. Moje ime Dražen Vukov Solić. Oni koji prate šta pišete već godinu, ne moram da prekazivati moju liberalnu utemeljenost. Mislim, možda ste mnogi od vas pročitali i moj tekst o tome da su i Rakić i Starčević bili zapravo antiklerikalno raspoloženi i niz drugih tekstova. Zbog toga, ovo što ću vam sada reći, shvatite u pravom kontekstu. Gospodin Marković je rekao, mislim, o tome da se treći Newtonov zakon, akcija i reakcija. Ovdje je bio neko rekao da je Ustavni sud zabranio kondom. Ja bih preporučio bih određeni oprez. Ovo što bih ja učinio da se na vašem mjestu jest, da bi sve ljude pozvao, jer tu Ustav sad apsolutno ima pravo, da nije poštovana procedura, a procedura je srce demokracije, da se sto više ljudi uključi u raspravu, da se podrži program seksualnog odgoja u školama, da ta rasprava bude otvorena. Jedan papir, jedna peticija može značiti mnogo, ali i nema. Ja bih držao više okrugli stol. Nemojte se obrati da mi govorimo o nečemu što je definirano kao da govorimo kutija sardina. Seksualni odgoj ima različite sadržaje u različitim zemljama i različite tipove. Recimo u Americi pola škola ima takozvani abstinencijski seksualni odgoj, gdje se sve uči kao ovom drugome, samo se ljude pokušava natjerati da se suzdrže do braka. Ali im se govori isto opasnost od spolnih bolesti, škodljivost naravno promiskuiteta, održavanje lične higijene, poštivanje partnera itd. Sadržaji su isti, ali to su u biti u pristupu do dva različita tipa seksualnog odgoja. Ja mislim da Jovanovićev prijedlog ima prostora i da se neke stvari iz ovog drugog tipa seksualnog odgoja uključe u naš seksualni odgoj koji je neizbježan, ali da bude najbolji. Mi ne možemo govoriti samo da ili ne. Mi moramo raspravljati o stvarima koje se s nečim ne slažemo sa određenim meritumom. Isto tako, nije uobičajeno, moram reći, da se seksualni odgoj u školama istovremeno povezuje kao jedno i drugo, kao nerazdvojene činjenice, međusobno uvjetovane, kao nešto što je 100% kauzalno sa rodnim teorijama. Sa pitanjima rodnih teorija danas u svijetu, ako ste malo čitali, sigurno jeste, vlada dosta velika, kako se zove, zbrka, a ta zbrka će vjerojatno vladati u glavama učenika od 6-7 godina. Vi znate da se Švedska sad pokušava pronaći riječ koja neće opisati ni ženu, ni muškarca, nego će biti neka treća riječ koja će izmisliti nešto kao čovjek. Pa neće biti žene i muškarca, pa se miješa seksualno određenje koje je biološko sa rodnim određenjem koje je društveno. Vi znate da je ono određeno na taj način da je Simone de Beauvoir rekla
muškarac se rađa, žena se, se postaje. Dakle, postoje niz tema, razumijete, koje nas sad čekaju nakon te odluke Ustavnog suda. Idemo raspravljati o tim temama da dobijemo dobar seksualni odgoj u školama, idemo raspravljati na taj način da pokažemo možda i ono što je slabo u Jovanovićevom modelu, a sigurno je slabo njegov način ponašanja, i nigdje u svijetu bez robnog roka se nijedan predmet ne ubaci u sred školske godine. Ako ste roditelji, mislim to znate da se to ne radi na taj način. Prema tome ima jako, jako, jako puno posla koje se ne može odraditi samo da ili ne. Ja sam danas došao na ovaj vaš skup, sretan što postoje takve udruge, sretan što ste ovoga počeli raditi, imat ćete moju potporu, ali nemojmo, kako se zove, se ponašati jednodimenzionalno, jer da se počela ta jednodimenzionalnost, u ovom slučaju odluka od crkvenog ponašanja, ja bih rekao, pazite, svih crkava, jer ovo što je sad upisano, to je već 7 godina potpisali svi muslimani, kako se zove, jedan dio protestanata, potpisale su sve judaističke organizacije i potpisala je katolička crkva. To je počelo s Ivanom Pavlom II. Prije 28 godina, nova evangelizacija, da vam ja sad ne govorim o toga, pitanje nedelje, pitanje braka, pitanje pobačaja, pitanje potpomognute oplodnje, to je došlo, to je nas sad zapljusnuo pred Europsku uniju i to nam je konačno i Papa rekao kad je bio ovdje. Vaš je zadatak da ojačate kršćansku kičmu Europe, jer kao što znate, kršćanski korijeni Europe nisu uneseni u, kako se zove, dokumenti Skopenhagena zbog toga što naravno opet se nisu drugi mogli složiti, pa nije postignut sporazum da se kaže kršćan su judaistički korijeni. Nego se opet insistiralo da bude samo jedno ili samo drugo ili samo treće. Ja sam uvijek protiv tih vrsta, inače bi to prošlo, znate, o korijenima, kako se zove Europa. Da među samim denominacijama nije došlo do sukoba oko toga ko je prvi prakršćanin ili ko je prva i najvažnija monoteistička religija. To je bio problem. Dakle, ako možete, okupite ljude, razgovarajte, govorite o tome, jer niko to čak ni crkva nije osporila da je taj predmet potreban. Razgovarajte neprestano o tome da je taj predmet potreban, proučite to i pokušajte naći najbolje rješenje, jer ja ne vjerujem niti u ideju da sve mora biti kao u Švedskoj, niti da sve mora biti kao u Njemačkoj, ili da sve mora biti kao u Americi, a potpuno sam daleko od toga da kažem da ništa nije dobro na takozvanom bizaru. Hvala vam lijepo. Ispričavam se da opet uzimam reč i zahvalim gospodinu Covića za komentare, ali ja bih sad iz svoje uloge predsjednice Protagora na trenutak skočila u svoju predsjedničku ulogu udruge Forma za slobodu odgoja i što se baš radi zdravstvenog obrazovanja. Naime, ja jesam, budući da sam, se smatram demokratkinjom, naravno da poštujem i zakone, pa time i institucije i Ustavni sud. Ono što se meni čini sporno u cijeloj toj priči sa Ustavnim sudom je prvo o curenje informacija koje ukazuju na određene sprege između članova upravnog odbora i zainteresiranih grupa. I drugo, da slažem se, proceduralnih grešaka ima, ali nikako da dokučim o onome što sam uspjela razabrati, ja vjerujem i zaista sam se trudila puno oko toga i prošla puno vremena, jedina točka u proceduri koja je bila je izostala je objavljivanje u Narodnim novinama. Oprostite, tu se ne slažem i neprekidno tražim da mi netko citira, navede kako koja je struktura i forma te javne rasprave koja je trebala biti održana. Naime, Forum za slobodu odgoja provodi zdravstveni odgoj već 20-ak godina, već 5000 nastavnika ga je implementiralo u školama. Nikada nijedan roditelj, a derivat
Naime, cijela priča počinje, Lino, ti ćeš se sjećati 2007. ili 2008. kada je bila ona prva runda uvođenja zdravstvenog obrazovanja, a po mom dubokom uvjerenju koje sam spremna potkrijepiti činjenicama, cijela priča je započela time što je gospodin Ladislav Ilčić ostao bez mogućnosti tezgarenja, odnosno on je u školama, dakle, uz naklonost tadašnje vlade, provodio program Teen Star, abstinencijski program uvezeni s Sjedinjenih američkih država, ali pritom moramo voditi računa da u Sjedinjenim američkim državama nije isti mentalitet i pravni sustav u Teksasu i na Manhattanu, jel? Pa su i zdravstveni odgoj i sustavi školovanja drugačiji. I kada je Ladislav Ilčić postao, kada je Teen Stars bio zabranjen program, upravo zbog nekih svojih rigidnih teza sprav seksa, onda je nastala cijela frka, raspisala se prva runda natječaja na kojem su udruga Gros, koja je nota bene registrirana 10 dana prije isteka roka natječaja, a vodio je Ladislav Ilčić, i forum pobjedili sa dva projekta. No? Međutim, kako je to sve već dalje bilo, Institut Ivo Pilar, bla bla bla, cijela stvar je zanala. Ali javna rasprava je održana već tada. Javna rasprava se održava, nastala je ona koalicija stop rizično spolnom odboju. Mediji su bili prepuni toga, jasno se pokazalo o čemu se radi. Vijeća roditelja po školama su raspravljala o programu. I po našim saznanjima, dakle po mojim saznanjima u forumu i po saznanju Protagore, nije bilo problema. Problemi su sada nastali kada su, i dopustite da iznesem još taj primjer, kada su na najrazličitije načine, od toga da se u crkvama odbijalo davati sakramente ukoliko roditelj ne napiše peticiju protiv zdravstvenog odgoja, do toga da su u školi nastavnicima prijetili, mi imamo jedan slučaj koji s tim ishodom smo zaista zadovoljni, govorim sad o Protagori, kada je jednoj učiteljici roditelj došao u školu i tražio da njezinog sina isključi iz zdravstvenog odgoja, da mu piše neopravdane satove, ona je to odbila učiniti. Tu je bilo prijetnje fizičkom silom, vrijeđanja, ne znam čega. Došla je prosvjetna inspekcija, angažirana je pravobraniteljica za djecu i sve je riješeno u korist stavova učiteljice. Jer se pokazalo da je čista ko suza i da nema nikakvog razloga, tada nije bila odluka Ustavnog suda, da se taj program u školi ne provodi i da ga svi učenici bez zadrške polaze. I rezultat je bio da su roditelji u vijeću roditelja podržali i za iduću školsku godinu je 8 manje učenika uključeno u nastavu vjeronauka jer su roditelji rekli da oni jesu katolici, ali da takve stvari ne žele da se dešavaju u njihovo ime. Problem je u uvođenju zdravstvenog odgoja u obrazovni sustav. Ja vidim nekoliko problema. Prvo je uopće shvaćanje pojma zdravlja i što sve zdravstveni odgoj obuhvaća. On obuhvaća i dimenzije društvenosti djece, pa se u okviru njega govori o prevenciji ovisnosti od narkomanije do kockarenja i naravno mentalnom zdravlju, pa se uključuju i teme poput procjenjivanja autoriteta i naravno seksualnost. Jedino seksualnost je problem. Zašto? Zato jer brani liberalne stavove. Ukoliko velim, ja zaista tu ne vidim da li je to neki posebno lik. Mi u forumu radimo niz tih programa u kojima, znam, sad već ću postati osobno, ali moram vam ovo ispričati, mi radimo niz programa i u našem programu integralnog građanskog odgoja gdje se na nastavi obrađuju takozvane kontroverzne teme. Suvremena pedagogija se snašla sa time i vodi se iz didaktičkog aspekta nastavna jedinica tako da svi učenici debatiraju, razgovaraju, razmjenjuju argumente, ali nastavnik ostaje vrijednosno neutralan. On ne govori ja ovo branim, ja ovo mislim, ja tvrdim da je ovo istina. Nego se to ostavlja djeci. Ja sam sudjelovala u jednom projektu gdje smo išli posjet američkim školama. Slučajno je, u toj delegaciji bio je Krešimir Miletić,
koji je, kada smo nazočili tako jedne nastavne jedinice o pravu homoseksualaca na osvajanje djece, jasno i glasno rekao da on smatra da je djecu bolje dati psima nego homoseksualcima. E pa, Krešimir Miletić je taj koji je znao presudu Ustavnog suda prije nego što je objavljeno. Hvala lijepa. Ako mogu samo kratko, evo ja ću izlično u svoje ime govoriti kao kolega PMF-ovac sa istog smjera. Meni se čini da dobrim dijelom ovo što ste rekli stoji. Ono što ne stoji, a to je da se postavimo na nekako koji dio tijela ne možemo biti bolji od njih. Ako usporedimo, dakle, njima je na neki način dozvoljeno laganje. Nije možda po Božim zapovjedima, ali im je dozvoljeno u praksi. Dozvoljena im je manipulacija. Dozvoljena im je krađa. Krađa, na primjer, potpisane, neko vam mazne, oj, potpiše vas, ko zna jeste li potpisali ili ne. Mi se takvim stvarima ne bavimo. I nećemo se baviti, naravno, takvim stvarima, jer smo, između ostalog, ilegalisti. Ali ono u čemu se slažem je da, što je zapravo trivijalno da rečete, da mirni i staloženi argumenti na Balkanu ne prolaze. To nije tajna. Ne? I da na neki način treba ljude ubositi u oko. Mislim da je zapravo ovo što je kolegica Saradija 808 predlagala, da je možda jedan od koraka na tom tragu. Da se ljudima pokuša što je moguće direktnije, što je moguće jasnije, pa čak u što gublje riječi ako hoćete reći. Ovo je ono što oni propovijedaju, crno na bijelo, ovo je ono što rade, crno na bijelo. I to ljudima, mislim, sa idejama egalitarizma izrazilo se ono ovako ili onako, nekad treba biti dosljedan i nekad treba biti naoran na ljudima. Ali u onom trenutku kad odustanemo od toga i kad se prepustimo u apatiji, budite sigurni da će oni radosno dočekati taj dan. Tako da mislim da se izrazim ono navijačkim rječnikom i isprika svime pri tome, nema predaje. Dapače, sve ono, cijela ova klerikalistička navala agresivna koju proživljavamo svi skupa, naročito u zadnje vrijeme, mislim da može postići i nadam se da će postići jedan kontraefekt. Slažem se sa Nevenom. Iskustva koje imamo do sada u udruzi nam govore upravo, recimo, mi u udruzi David imamo taj princip, ali ja to uvijek ovako volim reći gandijevski, ne, koji na duge špure donosi uvijek rezultate. Imamo primjere vidjeti da razne akcije koje mediji vole, to je točno, ne, ali rezultat tih istupa nema dugoročnog rezultata. Tako da mislim da puno stvarima koje ste dobro rekli, ali ono što smatram da mi trebamo postići, to je da privučemo ljude kao što ste vi, na primjer, ne, koji imaju neke ideje, koji znaju neke stvari, recimo to je kapital za ovaj pokret koji mi želimo postići. Znači, kad dođu neke konkretne stvari, recimo mi sad radimo na jednom slučaju i to nam je dosta dugo na tome, radimo i želimo da privučemo ljude koji su žrtve pedofilije. I sad nam se javio čovjek iz, mlad čovjek 23 godine, iz Đakova. To je recimo ono što vi govorite. Znači, ako mi uspijemo sada, mi sad tražimo odvjetnike koji su jači odvjetnici. Kod dvoje smo bili odbili su nas otvorili repicu. Jasno, stav je njihov kakav je, ne, ali nam trebaju jaki ljudi koji će moći s tim izaći van. Jer imamo, gledajte, čovjek koji je htio napraviti suicid, znači htio se ubiti. Što je sve nad njim rađeno? Čovjek koji je otišao na vrh crkve i onda su ga tamo nagovorili, su ga da bolje da u tom šuti i da ne govori ništa, a taj koji je na njim vršio to što je vršio je prebačen u Beograd. Znači, to je ono, recimo, da idemo sa argumentima, ali ne argumentima da mi napadamo radi napadanja. Jednostavno da imamo argumente koji će svaki dan
govoriti ko i što je. Dakle, sve jedno je to politika, sve jedno je to crkva. Jer oba dva rade na istoj liniji, oba dvoje rade na istoj liniji. To je recimo ovako put kojim možemo postići neke rezultate, ali napadanjem, jer oni čekaju, pazite. Oni jedva čekaju da se njih napadane, jer onda mogu reći, evo vidite. Onda imaju... Kršćanofobija. Da, kršćanofobija. To, nas, to je stalo, a to ne trebamo mi raditi. Naš put je put argumenata. I to svaki dan. Ono što David nije popularan, jer se bavi sa nečim, zato su nas prozvali sekta, jer se bavimo njima po pitanju njihove vjere. Znači, mi dokazujemo da katolicizam je katolicizam, ali ne kršćanstvo. I to ih najviše boli. Dakle, mi i to želimo argumentirano dokazivati, zato što imamo ljude, nama se ljudi javljaju iz čitavog svijeta, iz Australije, Švedske, teolozi. Znači, ljudi teolozi koji kažu, nemojte nas spominjati ime, ali nam daju argumente i daju nam što, čemu se radi. Dakle, to je nešto što njih boli. Znači, kad vi uđete, kao što smo sad ušli, sad ste vidjeli ovo što se događa sa potpisivanjem ovoga, kad je u pitanju kad je u pitanju novac, tu su najslabiji, to ne mogu se odreći. Ili kad je u pitanju njihovo kršćanski stavovi, dakle ono na što se oni zaklinju, a u stvari nema veze sa kršćanskim nego sa katoličkim, to priznajem sa katoličkim. Ne. Ali ni to nam ne smeta do onog trenutka kad oni sa tim svojim ne utiče na naše živote, znači na sve ostale građane koji misle drugačije. To je onda iz tog stava, odnosno iz te pozicije, onda mi se uzimamo pravo da argumentiramo, govorimo o njihovo, o svemu što se događa. Evo, to sam gledala. Ja bih rekla da, eto, kažu pretenciozno smo uzeli ime Glas razuma, bilo bi po meni suicidalno da u ime Glasa razuma širimo histeriju i mržnju. I mislim da treba razmisliti o PR-u, ali PR ovisi i o publici i o samom mediju. Naravno da ćemo na tribini nastojati racionalno argumentirati svoje stavove ljudima za koje očekujemo da imaju sluha i da su već tu došli sjedati sad vremena što nekima već samo po sebi nezamislivo. Nekad pišemo ozbiljnije članke, na Facebooku pišemo dosta slobodnije, provokativnije koliko već možemo. Ima nas ovdje različitih skupina, neki su više grublji, neki udaraju u glavu, neki su gandijevski, neki su malo više intelektualno orijentirani, a u stvari za PR treba novac i prostora u medijima. Mi, naš nedostatak PR-a nije, ja razumijem da treba imati racionalnu komponentu i zdrave argumente, jer na kraju sam da šuplji koliko god bio dobar PR, ali treba djelovati na emocije ljudi da bi se pokrenuli. Ljudi se ne pokreću čisto racionalno. I mislim da donekle niko od nas nije PR stručnjak, iako ne radi u medijima, da nije da smo autistični i da, opet pričavam se, rekli su mi da ne valja dijagnoze upotrebljavati u negativnom kontekstu, izletlo mi je, ali nije da smo mi zatvoreni i da ne vidimo koliko malo imamo ili više rezultata, već jednostavno imamo jako oskudna sredstva. Mislim da se treba ponuditi različite glasove kroz različite medije, a ovisno ljudima, neko će se prepoznati, nekog ćemo dobiti jednim nastupom, neke drugim. Nama se ljudi sad javljaju za različite akcije, htjeli bi volontirati, i mladi i stari. Iznenadit ćete se svaki put kad na televiziji zovu vas stari ljudi kojima je već svega dosta. Recimo, ja sam razgovorom uspjela promijeniti mišljenje mojih roditelja. Nisu svi tako koštali, a javljaju nam se i nadobudni ljudi ljutiti mladi ljudi. Ali glavni nedostatak našeg PR-a je nemamo pristup javnim medijima. Država ima, i svi koji su u javnim medijima, bez obzira državnim ili ovim drugim, imaju svoju politiku, ne se previše zamjerati crkvi, imaju neku mainstream politiku, ne biti previše provokativan i nemamo nikakvih novaca. U tome stvar. Možda da se registriramo ko vjerska zajednica bi imala. Upravo to sam vam htjela još isto reći. Mi smo čak, Protagora je osnovana 2006. godine,
I upravo svjesni te svoje nemoći dopiranja do većeg auditorija, većeg utjecaja na promjene društvene, mi smo u jednom trenutku razmišljali o tome da se registriramo kao ateistička vjerska zajednica kako bi bili dobili pristup medijima, ali onda smo to uz vrlo, nakon vrlo duge, iscrpljuće i argumentirane rasprave ipak odbili, vodeći se onome što je zapravo i mladi fizičar moj odgovor na neki način, da činjenica da svi kradu od moje krađe ne čini moralno ispravno djelo. Ako svi postupaju na neetičan način, to ne znači da će moj postupak biti opravdan. I ovo samo još dvije stvari. Kada se raspravljalo o Ustavu Europske unije, onda je bila ta silna rasprava, jel, i nastojanje crkve, katoličke crkve, da se spomene u Ustavu. Međutim, ovo što je gospodin Vukovcović govorio, da, problem je bilo i pitanje židovskog doprinosa Europskoj zajednici, ali isto tako, meni se čini da moramo biti svjesni da europske renesanse ne bi bilo bez arapskog, dakle muslimanskog utjecaja u Europi. I ono što mi se čini da je važno da ne smetnemo sa uma, jest da ne podlegnemo zamci generalizacija. Ovo mi i oni, nekako ja uvijek od toga malo strepim, recimo, vi znate da je za vrijeme Drugog svjetskog rata podjela unutar katoličke crkve bilo je časnih katolika, časnih svećenika koji su ustali protiv fašizma. U prošlom subotnjem Novom listu, čini mi se, bilo je objavljen lijep jedan članak o katoličkom svećeniku poznatom kao Don Gallo, možete ga naći i na internetu. Znači, i među katolicima ima časnih ljudi, među svećenicima ima ljudi koji žive i djeluju i propovijedaju u skladu sa onim što je katolička crkva odlučila da uđe u evanđelje i da se propovijeda. Tako da nemojmo generalizirati, jer ćemo, prvo to nije po onom sudu fair, a drugo, dobit ćemo to isto natrag, pa ćemo svi biti sektaši. Zato želim još jednom naglasiti, a možda i malo politički oportuno, ajmo divide et impera, ajmo se pokušati izboriti da dođemo do onih sugrađana koji jesu katolici, ali koji se opiru i ne dijele ova radikalna mišljenja. Ako mogu dodati samo jednu kratku rečenicu, mislim da bi svi mi, ja prvi, što reći mea culpa, trebali naglašavati da kad kritiziramo, naravno kad oštro kritiziramo katoličku crkvu, da pri tome ne mislimo na onu, nek mi sad već naprosti, njihovu definiciju, a to je da su svi vjernici crkva. Mislimo na hijerarhijski vrh katoličke crkve. Mislimo na papu, mislimo na kardinale, mislimo na biskope. Dakle, od njih zapravo sve kreće, od jednog izvora sve kreće, ne? Zadnja apsolutna monarhija Europi. Od tog izvora kreće i ono što naši svećenici dobiju nalog da u crkvama zadnja dva tjedna govore ljudima da se potpišu za, ne znam, ovaj anti-gay referendum, to nije ona crkva koju tvore svi vjernici. To nije demokratska odluka crkve, crkva nije demokratska institucija. To je odluka crkvenog vrha. I čini mi se da kad kritiziramo, naravno kad kritiziramo ovako malo oštrije, da svako malo treba staviti zapravo naglasak na to da govorimo o vrhu katoličke crkve, ne govorimo o vjernicima, i mislim da će to rezonirati dobro zapravo kod ovih vjernika koji misle svojom glavom i koji se ne slažu sa svim dogmama kojim se propovijedaju sa oltara. A gospođi Marijani, ja se čudim, vi ste stvarno željezna ledi. Ono što je onaj Jurić koji ne zna na stubištu niti pozdraviti, on je neodgojeni vjernik, tako da znate. On ne zna niti pozdraviti, a kamoli nešto drugo. On provocira na televiziji. On je opasan za televiziju, za ovaj narod. To je jedna stvar. Mislim, stvarno slažem se sa vama da idemo u srednji vijek.
Ja ne bi. Ja sam 70 godina, ja bi još 22. stoljeće išla. I slažem se sa vašim svim namjerama koje imate. Nema, sigurno da nema rigidne situacije koja bi pomogla, koja bi pospješila to. Gospodin Vukov Corić dobro veli, neke stvari treba posložiti, kak mi Zagorci veli, Varždinci velimo. Otkud vam je ovaj Ilčić, znate? Ja znam ko je on i ko je to obitelj. Znate, ne morate mi govoriti. Dobro ga poznamo i tako dalje. Kaj sam trebala reći, dajte me sad. Da, hoću vam reći, neće to biti tako lako. Ljudi su otrovani mozak imaju od svega, od 90. godine, a početak je Katolička crkva i HDZ napravio. Oni su zlo početno napravili. I kod nas Hrvata, a kamo i kod drugih ljudi. Ja ću vam nešto reći. Mene čudi i ne mogu zaboraviti, oprostiti. Kod mene, ja sam izbačena sa svojim sinom van iz stana, bez ikakvog razloga. Ti katolici su mi prijetili da će mi glavu odrubiti, meni i mojem djetetu. Nek idemo za Beograd, nek idemo i tako dalje. To su ti fini katolici, znate. Još se sjećam prije 92. zove se neki Herz Krojc, nekakvi se zvali Splita, to je ta vojna policija bila. To je strašno, hoću vam reći, to su ti deklarirani, nazovi katolici, pravi katolici to ne rade. Ja poznam jako puno ljudi u Varaždinu, Varaždin je mali, ja sam Varaždinka, gdje ima prekrasni ljudi koji u crkvu idu, koji su djecu učili poštivanju različitosti, koji nisu širili mržnju, koji su mojem djetetu koji je studirao sa njima tu u Zagrebu, njima zahvala da je moj sin živ, tak da znate. Sad ću vam reći, otvoreno neka ljudi znaju. To nisu katolici, to je HDZ učinio. I neka bit će zlo ako se vrati natrag. Ja sam za ljude koji su za sve dobri, koji poštivaju različitosti. A ovo, idemo, kud idemo? I ja sam gledala ovo gej. Pa to je užas jedan. Znate šta je jedan rekao, malo sam po kreke gledala, mislim, skoro sam dobila po glavi. Rekao mi jedan, kaj veli, pa zašto Hitler veli nije to sve poništio veli. Sam rekao, pa čekajte malo, pa zakaj onda niste vi sad Hitler, pa dajte vi to neke napravite. Mislim, to je užas jedan. Isto sam dobila napad na ovaj, ne, ozbiljno vam, ja ne volim takve stvari. Realno, ljudi smo u 21. stoljeću, svi imamo pravo na život, niko se nije svojom voljom rodio, prema tome niko nema pravo nikoga ni mrziti. HDZ je mrzio ljude, istjerivao iz stanova, izbacivao i tako dalje. Neka govori, imam tu finese koje mogu dati vam, gospodinu Operatoviću, i nikad ti to neću zaboraviti ni uprositi. Moj sin je otišao van, njemu su odbili državljanstvo, rođen Varaždinu, ja Hrvatica. Samo zato da ga mogu po krvnim zrncima sterati van i da upadneju, da daju, da uzmu. Isto su radili kak su 41. Izbacivali stanove, krali stanove. Isto su radili. Kak su židovske, Varaždinu se zna kako su ti 41. krali izbacivali židove van. Pa to je strašno, ali to se ne govori. Mi smo svi ljudi imamo pravo živjeti, ako sad postoji jedan Bog, onda je znači za sve. Pa mrziti crnoga, žutoga, zelenoga. Mislim, meni je to, ja to ne mogu shvatiti i ne mogu prihvatiti. Zato ja se slažem sa vama. Ali normalno da treba, ne može iti na naglo. Treba ipak razmisliti kako je gospodin Colić rekao, to je zaista pametna kombinacija i sve to. Ne može se, jer vidite s kim posla imam. Pozvali su mi policiju na Kvatriću. Policiju! Sam rekla, pa kaj vi tu delate? Kako su odmah, mislim, stvarno su bezobrazni. I indoktrinirani su na takav način da su predstavili ljudima koji drugačije razmišljaju. Ja sam predlagala što se tiče ovih ljudi. Ljudi nisu krivi da su takvi rođeni. Pa sam rekla, malo sam bila provocirala i ja. Pa sam rekla, daj Bože da vi rodi imate takvu djecu, pa da drugi pljuju po vama, sam rekla. Sram vas bilo, onda sam zvali policiju. Ne mogu čuti. Ne, to je moj revolt.
jer sam prošla od 90. godine kalvariju, tako da znate. I 15 godina sam se sudila, imala presude i nisam mogla u stan dok nisam ja sama provalila. A moj sin je otišao van i nikad se ne želi više vratiti, tako da znate. Ovo je strašno zlo i neka zna, neka znaju svi šta se to radi, a znaju šta se radi. Imam ja tu neke stvari što se vani pisalo. Dobro, možemo sad. Malo sam ovaj bila direktna, ali... Hvala. Malo i vama lakše sada. Pa lakše mi je, čujte. Pa nije to, ja sam majka isto, imam pravo na svojeg sina. Ali su nas tjerali iz Hrvatske, da li vam jasno? A zašto, recite vi meni? Treba upravo popularizirati stvari, pojednostavljivati i argumentirati, argumentirano iznositi. Ne ubadati ih i reći ljudima, narodu i vjernicima, gle kako su licemjerni oni koji vas vode pa rade to i to, nego vi samo iznesete argument. Evo jedna fantastična stvar koju ste isto rekli kao jedan argument, neko izjavio od vaših tih citata, ste citirali neko koji je rekao izjave svećenika ili već koga njihovog teologa, ne znam šta, da što sa neplodnim bračnim parovima, neka nađu utjehu u Bogu i neka se posvete humanitarnom radu prema pomaganju drugima. A zašto to ne kažu za istospolne parove? To je vrlo, vrlo teška stvar licemjerna da mogu to savjetovati neplodne bračne parove muško-žensko, a taj savjet ne dati dvojici muškaraca koji su imaju tu sklonost, ja se borim protiv reći orijentacija, jer nije pitanje orijentacije, radi se upravo biologija plus okružje. Tako da, koliko ja danas znam, kao kažem, otac homoseksualci, puno sam u tom području i znam te stvari, zato i zastupam ta prava. To je vrlo, taj argument. Uzmite citat teologa ili svećenika, kako god, koji kaže to neplodnim bračnim parovima, nađite utjeh u Bogu i pomažite drugima, zašto onda gej brakovi ne bi bili tako funkcionalni kao što bi mogli biti neplodni klasični brakovi i tako dalje. Znači, objedinio sam, jednostavno to sam htio reći, imati popularizatora, ne pravoga PR-a, ali tako nekoga ko će jednostavno popularizirati argumente u toj borbi, ne upadati štapom u oko ili prstom u oko, jer će oni to jedva čekati, napravit ćemo još goru stvar, ali evo. Ako mogu samo vrlo, vrlo kratko odgovoriti na ovo. Slažem se dobrim dijelom toga što ste rekli, osim možda sa ovom ocjenom da crkva želi direktnu konfrontaciju. Mislim da crkva ne želi direktnu konfrontaciju. Mislim da crkva nije navikla kroz svoju povijest da je se bilo ko, naročito u Europi, naročito u zemljama koje su većinski kršćanske, odnosno katoličke. Oni zaista nisu navikli na to, na konfrontaciju i na sukob. I čini mi se da upravo zbog ovog nekakvog minornog otpora kojeg mi pokušavamo pružiti već neko vrijeme, možda zapravo najbolje da krenem kroz primjer, ali vrlo, vrlo kratko. 2011. godine imali smo popis stanovništva koje je trajao cijeli travanj. Inicijativa Nisam vjernik je izašla, i Protagora je isto išla u tom smjeru i prije nas. Dakle, mi smo htjeli ljudima vrućiti, ukoliko niste vjernici, slobodno se izjasnite se tako na popisu stanovništva. Ja mislim da je, i polijepili smo, ali doslovce, nekolicinu plakata po Zagrebu. To je bila akcija vrijedna, ako je bilo 100 kuna unutra uloženo, naših osobnih, naravno, ja mislim da nije čak ni toliko za fotokopiranje tih papira. Što je uslijedilo? I za manje od mjesec dana je uslijedilo biskupsko pismo vjernicima u kojim ih se ono upozorava da oni neki tamo antikrist, ima se oni, ovi oni, neko pjesnik, ne? Pokušavaju nagovoriti poštene vjernike da se ne izjašnjavaju, da projavimo laž, općenje istina, nismo se obraćali s ljudima vjernicima, ali hoću reći, njih se jako, jako, oni nisu navikli na konfrontaciju, oni nisu navikli da se s njima neko otvoreno ne slaže i onda, kad se to dogodi, onda reagiraju luđački, da prostite, onda mahni to, da. Oni se jednostavno ne snalaze u normalnom javnom diskursu radnje ideja, jer nisu navikli, oni su Bogom dani, oni su Božji izaslanici na zemlji i dobar dio njih to zaista vjeruje.
dobar dio od njih to zaista vjeruje, da ih je tvorac svemira postavio tu, da nama ostalima tukcima govore šta je ispravno, šta nije. Tako da, mislim da treba ići zapravo, čak ne toliko da treba ići u konfrontaciju sa njima, jer to je besmisleno, to je koliko lupanje glavno zid, ne. Mi s jedne strane moramo ići u konfrontaciju, ja bih rekao, sa državom, koja dozvoljava jednoj takvoj crkvi takve nenormalne privilegije kakve ima, a druga stvar, ne ići u konfrontaciju, ali ići argumentima na ove vjernike koje su negdje na rubu, koje su negdje između, koji se ne slažu potpuno sa svim onim što im se promovira sa oltarom. Mislim da su to nekako dva smjera, a nadati se da ćemo argumentima ili logikom vjeriti katoličko crkvo, vrh katoličke crkve, bilo što, to je iznad svake, naravno, zdrave pameti i razumu. Pazite, i tema naše današnjeg okupljanja je kraj crkvenih privilegijama. Ali pitanje je, naravno, otkud im te privilegije? Narod im daje. Nije im dao narod, nego im je dala država, odnosno glavovina vlada, koja je imala interesa u toj spregi, mi vama privilegije, vi nama glasače. I ono s kim mi moramo se, pod navodnicima, obračunavati, ja sam protiv teških riječi i teških postupaka, nas zanima djelovanje države. A crkva nek se nosi sama sa svojim problemima, dok iz svoje sfere ne ulazi u politiku sferu. Ja sam Nadata Radović iz Centra za građansku hrabrost. I evo, samo primjer, mi smo pokrenuli humanističke radionice za djecu, i to smo i stali na Facebook i bilo je zanimljivo gledati kako sve što smo do sada objavljivali i imali nekih možda 10 lajkova ili šta ja znam. Ali kad smo prvo stavili ovaj letak koji smo radili zajedno sa Udrugom Podragova o vjeronauku, gdje smo objašnjavali činjenice vezane za vjeronauk i informirali ljude, posebno i religiozne, o njihovim pravima i pravima njihove djece u školstvu, kako su odjednom poskočili, odjednom su se odnekud pojavili svakojake osobe koje su nam onda imputirali i da mrzimo crkvu i zašto mi to začinimo i šta mi imamo protiv vjeronauka ili je ovo s ovim humanističkim radionicama, zašto mi to radimo, šta mi time želimo i koliko je to ono izazvalo, eto, ta jedna reakcija mene malo isobno zabrinula, moram reći, da se ne vidi da imamo potrebe da se družimo međusobno, da razmjenjujemo mišljenja, da našu djecu osnažujemo i osvješavamo kroz ove razne radionice. A sad bih samo dala još riječ Gomesu, pa da onda završimo tribinu. Ma ja bih upozorio, mi smo prošle vrijeme naše, koje smo tražili ovdje da iznajmimo, ako ima zaista nešto važno, vrlo kratko, jer moramo poštovati Sam vam nešto htjela primijetiti ako mogu. Vezano za ateiste, odnosno za ireligiozne osobe, zašto ireligiozne osobe zovu tog gore vrhovnika vatikanskog papa? Ako on vama nije papa, zašto mu dajete taj prefiks? Vi s tim činom odajete njemu poštovanje u biti, jer on nije vaš otac. Zovite ga imenu, Francak ne znam ili... Poglavar katoličke crkve. Da, da, evo. Da, evo. Mislim da, evo, ima spjesko. Bill Gates. A nego, nije istina, biti taj prefiks papa, to je odmisano, to je njihovo mitu, ovaj, Vitalius Filii Dei, namjesnik Sina Božjega, ako vi ne vjerujete, njemu dava taj prefiks nesvjesno, evo. Dobro, možda ćemo gospodina Polića zamoliti, on raskrinkava religiozni diskurs na internetu, pa bi se možda s time pozabavio. Zanimljivo ga je slušati, mi ovo moramo privesti kraju. Ako još niste, ako imate želje, ako se slažete s nama, imate i ovdje mogućnost potpisati peticiju za oporezivanje crkve, to još možete napraviti, a mi bismo možda morali napustiti ove prostorije. Hvala vam na dolasku, na tome što ste nas poslušali, na sudjelovanju, sugestijama, kritikama, svemu. Nadam se da ćemo se družiti.